i Ivo Jakšić. Stol broj 2. Arbanas, Koče, Gornaš, Jakšić. Gornaš za zapisnički stol. Bajčin, stol broj 7. Bajčin. Thank you.
Slobodan Pavlović, Vjekoslav Markovčić, Andrija Turk i Vladimir Šivić. 100 broj 4. Pavlović, Markovčić, Turk i Šivić. Molimo sve natjecatelje da prestanu sa igranjem. Na redu je svečano otvorenje turnira. Riječ će držati gradonačelnik grada Đakova Zoran Vinković i naša reprezentativka u stolnom tenisu Sandra Pavlović. Hvala lijepo. Samo
Molim vas, samo malo pričajte, pričajte malo bliže ovdje sa zemlje da završimo sa ceremonijom, odnosno započnemo sa ceremonijom. Pričajte slobodno, pričajte. Na početku jedan lijepi pozdrav ispred organizatora drugog memorijalnog turnira u stolnom tenisu Rad Knežević 2013. godine. Turnir je organiziran u čast dr. Stjepana Radca i prof. Zlatka Kneževića koji su bili osnivači Stolpinskog kluba Đakova i pokretači ovog sporta u radu Đakova. Bili su i sportaši koji su se bavili drugim sportovima na zavidnoj razini, šah u stolnom tenisu u Krivanju, bili su i zaslužni građani ovog grada, profesor u školi, ravnatelj doma zdravlja. Ja vas lijepo moram na početku da jednim minutom šutnje odam počast njima dvojici. Nekaj mi je lakak da skazam. Ja ću vas samo kratko upoznati sa jednom činjenicom da smo od ove godine uveli jednu titulu kod nas, kuma ili kume ovoga turnira. To je čisto fore radi, nikakvih protokolnih posebnih situacija nema. Kuma u godišnjih turnira, nađeni gospodin Miković, a kuma je Sandra Pavović i ja ih ovom prilikom pozdravljam ovdje. Zahvaljujem na dolasku. Na svakom kuma i kum plešu, ovdje kod nas će Sandra i naš gradonačelnik prebaciti vjetre loptice ovako da se malo zabavimo sve skupa. Ja neću puno duljiti protokol, znate, natjecanje ide svojim tijekom, lopa i cuga je spremna, bit će vam na raspolaganju tijekom cijelog dana. Molim vas, sve primjedbe koje imate, nemojte se ljutiti, dođite u zaštitni škol, riješimo sve u miru. Drago mi je da ste svi nasmijani, da smo ovaj turnir sveli ne samo na klasično natjecanje, nego na nekako prijateljsko druženje. Moram naglasiti da sport definitivno zbližava ljude, ima nas iz Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine, širom Hrvatske. Još jednom, veliko vam hvala što ste došli i lijepi pozdrav. Turnir će pozdrav otvoriti naš gradonačelnik gospodin Zoran Milković. Evo, ja vas sve pozdravljam. Želim dobrodošlicu u grad Đakovo, srce Slavonije. Evo i meni je iznenađenje da sam kum, nisam znao da će biti. Ali dobro, ali evo, svako kuma to košta i nije nikad bio ovaj problem. Ja vam želim evo, da se ugodno osjećate u gradu Đakovu, da evo, proširite ova prijateljstva, a sad ću zamoliti evo i kumu da nešto kaže. Ja vas nije ovako, ovo je prvo kratko, ne želim da se ne hvalite, znam da
dobili u tijeku natjecanje nekoliko loptica, evo ovo je Arena će odigrati Sandrica i naš gradonačelnik. Moram vas pozdraviti svaki lijepi potez. Ja ću biti slobodno komentirati. Molim vas i licenciranog suca da sjedu za svoje mjesto. Ajmo jedan mjesec za kralje. Ajmo načinu, to samo kralje. Sedi se, to je samo dobro. Thank you.
broj 5. Alen Pušić, Miloš Kramarčić, Marko Orić, Željko Dodanović, stol broj 5. Pušić, Kramarčić, Orić, Dodanović.